čovjek mene, znamo da imamo samo kontinuitet u Saboru, kogod vlada da ne prihvaća predloge oporbeno. Imaju i vladajući u ovom trenutku ikako rješenje za podizanje cijena i novi val poskupljenja u hrvatskim trgovinama, mislite li da to će moći? Vladajući su se najbolje pokazali o rješenjima prilikom ulaska Hrvatske u eurozonu. Tu su najbolje pokazali koliko oni brinu o hrvatskim građanima. Znači, gdje su odbijali sve suvisle prijedloge da se uspostave kontrolni mehanizmi koji će pratiti cijene i koji će osigurati da se građane ne izlaže neopravdanom povećanju cijena. Tako i sada. Još taj problem naravno nismo riješili, svađaju se, vidimo, s trgovačkim lancima, a svo to vrijeme se proračun puni, jer na osnovu tih visokih cijena proračunu ide dobro i vladi to zapravo na neki način odgovara. Ja vas opet moram vratiti malo prošlost, naprosto su sve uzročno-posljedične veze, da smo mi kod donošenja proračuna upozoravali da je nedopustivo i neodrživo da se u proračunu ne planira produžetak mjera za gospodarstvo i za građane. Tad nas se uvjeravalo da nikakvih problema nema. I sad smo u situaciji da što čekamo da vlada pusti bijeli dim i da donese mjere koje će omogućiti gospodarstvu i građanima da im se pomogne, jer vidimo da ova inflacija ne da neće stati, nego naprosto, nažalost, u Hrvatskoj je van svake kontrole i tu smo među top 5, ja ću to tako reći, država koje se najlošije nose sa inflacijom, gdje je inflacija još uvijek najveća. To je zasluga i odgovornost Andreja Plenkovića. Mjere još nemamo, naše mjere, mi predlažemo već peti paket antiinflatornih mjera. Naš je prijedlog javan. Mi i dalje inzistiramo na tome da se mirovine umirovljenika usklađuju prema novoj formuli na način da se usklađuju s porastom cijena. Predlažemo jednako tako da se neoporezivi dio plaća poveća s 4.000 na 5.000 kuna. Predlažemo da vlada preuzme proaktivnu ulogu kod uspostavljanja energetske tranzicije. I predlažemo da se osnovice za zajamčene minimalne naknade i druge socijalne pomoći jednako tako povećaju. To su naši prijedlozi i nadamo se da će vlada, ako bar nema svoje, uzeti neke od naših. Eto, nećemo imati ništa protiv, samo da ne izgubimo pritom puno vremena. Podržavate li